Svi želimo lijepu i njegovanu kožu, a meni kao beauty novinarki to je posebno važno. Iz tog razloga sam na Eucerinovoj UV kameri odlučila istražiti kakva mi je zapravo koža, a na to sam čak natjerala i svoje kolege. UV kamera pokazuje kako sunce vidi našu kožu, točnije UV zrake postaju izravno vidljive na našoj koži, što nam samo pokazuje kako zaštita od sunca mijenja stvari. Koliko vidim, definitivno nemam nikakvih pigmentacija, možda bih samo rekao da na nosu imam nešto tamniji nos nego što sam naviknut da jest. Obzirom da mi ono uvijek pocrveni kad sam na moru, definitivno bi to mogao biti nekakav problem. Ovo izgleda kao da mažem ratničke boje. Imam toliko pjegica da nisam niti pojma imala. Doslovno na svakom komadu kože lica imam pjegice, znači da imam jake pigmentacije. Ovo će zanimljivo izgledati kako ću odrastati. Evo koja je razlika. Se vidi najviše oštećenja od dermatitisa. Imam toliko osjetljivu kožu da se ja mažem od 3. mjeseca do 11. mjeseca. Pa ćemo vidjeti zapravo kako ovo funkcionira. Ovo mi se sviđa. Ovo nije jako masno. Jako se brzo upije. Ja sad kad imam sve to na licu, trebalo bi možda i tijelo zaštititi, dekolte, a i kožu, jer s obzirom da sam izgorela ko mala, na rukama imam puno više oštećenja nego na licu. Ćemo isprobati nešto što ima isto 50 faktori za tijelo, da vidimo kako to djeluje. Idemo. Znači, lagano. Razlika sam pomogla sam, koja je zaštita, tamno. Čini se da imam neka oštećenja, iako sam odrastao na moru, nosio sam stalno kremu pa se valjda isplatilo. Ajme. Doslovno na kameri izgleda kao da se mažem sa gorivom. Sad kada smo i uživo nakon testiranja vidjeli koliko nam je koža oguljena, shvatili smo da bez Eucerin kreme ne idemo nigdje. Od sad ćemo se mazati kroz cijelu godinu.